Cijenjeni gledatelji, dobro vam večer. Dok iz središta Hrvatske stiže poplava raznih političkih vijesti, kako onih razumljivih, tako i poprilično neprimjerenih općoj situaciji u zemlji, dotle se Hrvatski istok još uvijek bori s posljedicama stvarnih poplava, koje su u cijelosti neće biti sanirane još dugo. Osim obitelji koje su izgubile domove, znaju to jako dobro i poljoprivrednici koji su pretrpjeli nemjerljive štete. Jedan od njih je i Drago Blažević iz Posavskih Podgajaca, čiji problem rješiv, no na njegove upite i zamolbe odgovora još uvijek nema. Priču donosi Jasenka Kordić. Za poljoprivrednika Drago Blaževića prošlogodišnja svibanjska poplava još uvijek nije prošla, kaže, jer njegovih 20 hektara zemlje i dalje pliva pod vodom. Ovo još uvijek nije sanirao, ovo je otpadna voda koja je ostala od poplave, koja ne znam ko će to apsolutno sanirati. Tu iza nas je zapravo Ja tu imam 20 hektara svoje zemlje, a tu sve ukupno sada još pod vodom što stoje od te poplave, ima sve ukupno 120 hektara. Od kojih je živjelo 40 obitelji, upozorava Blažević. Najžalosnije je što postoji rješenje, no danas svi peru ruke, smatra. Obratio sam se Hrvatskim vodama, oni to negiraju, da to nije njihova dužnost, da ne mogu. Dok je u Rajevu selu saniran dio nasipa, tamo je bilo po 2-3 pumpe od Hrvatskih voda koje su stajale tamo, koje su to mogle riješiti u tome dijelu u cijelosti za 5-6 dana, onda kad je to bila tolika količina kolika je bila vode. Bilo je čak govora, kaže Blažević, da će se ovo područje sanirati početkom godine, no do danas to su ostale priče. Zar je problem sanirati to s nekoliko pumpi, pita se. U Vinkovcima smo bili na nekim sastancima, dogovoreno sa Hrvatskim vodama, zvali su tamo i rekli da će to biti sa nama, međutim, evo, dolazi proljeće, dolazi sjetva, ja ne znam što da radim. I za mjesec dana, ako se to ne počne pumpa, znači od toga nema ništa. Ne riješi li se ubrzo situacija, ostat će mu samo jedno za učiniti, zatvoriti gospodarstvo. Imam još negdje oko 6 hektara što nije pod vodom, s tim ja ne mogu platiti obaveze, ne mogu ništa. A imam 7-članu obitelj koja samo jedna osoba radi. Pomagalo se svima, obrtnicima, poduzetnicima, tvornicama. Ova zemlja je moja tvornica, ali to nikoga nije briga, ogorčeno, kaže Blažević, i ponavlja da on ne traži novce niti ikakvu pomoć, već rješenje problema koje bi mu omogućilo nastavak proizvodnje, od koje je dobro živio. Ovo je zemlja ovdje Bogom dana zemlja. Ja mislim da je ovdje nigdje nema u okolici. Ja sijem povrće, lubenicu, papriku. Ja sam prošli, što se može uvidjeti, prošlu godinu, recimo 160.000 kuna imao čisto na soji novca koje sam ostvario. Jedina sreća o nesreće što kaže nikada nije podizao kredite, jer da jeste, danas tek ne bi znao što će. Blažević ponovno apelira na institucije neka se odluče u čijoj je to mjerodavnosti i neka mu pomognu riješiti situaciju zbog koje pliva sve na čemu je radio i što predstavlja njegovu tvornicu zbog koje je uspješno 15 godina vodio obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo.